Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Ispred mene je još jedna sjajna knjiga koja je u međuvremenu izašla iz tiska. Riječ je o Admiralovim zapisima o pobjedi i ljubavi, knjizi admirala Davore Domazeta Loše. Gospodin Domazet Lošo je večerašnji gost Bujice. Gospodine Lošo, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima, ne samo za jedan i ostali televizija. Više vas ne predstavljam kao admirala u mirovini, jer sada ste se na neki način i aktivirali, s obzirom da ste član Vijeća domovinske sigurnosti predsjednice Republike Hrvatske. Jel vas iznenadio taj poziv u Vijeće? Pa nije. Ja se bavim geostrategijama, geopolitikom, normalno vojnim umijećem, a toga u Hrvatskom baš i nema puno ljudi koji se s tim bave. I mislim, u ovih 15 izgubljenih godina mi je žao što i ovi drugi nisu koristili. Očigledno da je predsjednica Republike prepoznala i da sam se sa ostalom 23-icom našao u tom vijeću, koje mislim da će pripomoći dobro predsjednici Republike u savjet, jer to savjet od navno tijelo, ali i ostalim ko bude u Hrvatskoj želio bilo koje izvršne vlasti, jer ono što u Hrvatskoj nedostaje, to upravo strateška razina promišljanja, iako mnogi rabe riječi strategija, strateški, strategijski, ovisi zašto se pride i vježe, ali malo od njih zna uopće stvarni pojem što to sadrži strateški. Zato smo mi vas danas zvali u Bujicu. Isto tako, evo, naše kamere, nažalost, ponovo kažem, bile su jedine na uistinu spektakularnoj promociji na zagrebačkom Kaptolu. Promocija je bila na rođendan pokojnog predsjednika, prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana. Mislim, osobno meni je drago što druge televizije ne šalju kamere na ovako značajne događaje. To ide na ruku Bujici, koju onda svi vi, dragi gledatelji i poštovane gledateljice, itekako gledate. Slijedi uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. U 20. godišnjici veličanstvene akcije Oluja, u kojoj su se hrvatski borci izborili za slobodu od višegodišnjeg komunističkog ropstva i time ispisali najsvjetlije stranice povijesti Hrvatske države, admiral Davor Domazet Lošo objavljuje knjigu Admiralovi zapisi s podnaslovom O pobjedi i ljubavi. Upravo toj obljetnici i posvećuje knjigu, kao i još jednoj obljetnici, onoj slavne pobjede Sinjana nad Osmanlijama. Na rođendan prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana 14. svibnja na zagrebačkom Kaptolu održana je promocija admiralovih zapisa o pobjedi i ljubavi, vrlo intrigantne knjige Davora Domazeta Loše. Jedan od naših najznačajnijih časnika, dakle, u najnovijoj knjizi svjedoči o smionosti u borbi za istinom, o stradanju hrvatskog naroda u nesretnim jugokomunističkim vremenima, o njegovoj pobjedi, o žrtvovanju i ushićenjima, o ljubavi za domovinu kao imperativu te pobjede. Admiralovi zapisi donose vrlo detaljne podatke o veličanstvenoj hrvatskoj vojnoj pobjedi nad jugoslavenskim komunističkim totalitarizmom, ali i teškoj političkoj i diplomatskoj bici na velikom ratištu. Tu ima jedan zanimljiv dokument koji smo i mi objavili na centar u dokumentima, ali na kojeg posebno upozorava admiral, zapravo govori o strategijskim promišljanjima srpske strane. Ministar vanjskih poslova Jarčević u tom trenutku razmišlja na jedan vrlo logičan način i šalje jedan dokument, strogo povjerljivo, dakle državna tajna, u kojem navodi kako bi trebalo najopasnijeg neprijatelja zbaciti s leđa, a to su Hrvati, na način da, evo, počne ofenziva muslimanskih snaga, s obzirom da su Hrvati otvorili bojišnicu Komjeračkog džepa, trebalo bi aktivirati sve snage i na Maslenici i oko Livna i Tomislavgrada da se veže hrvatske snage, da muslimani odrade posao, kako kaže Jarčević, sa Hrvatima, a da onda srpske snage stupe na scenu i da praktično odrade u svom interesu. To samo pokazuje da taj nesretni hrvatsko bošnjačko-muslimanski sukob, odnosno sukob armije VIH i HVO-a, je zapravo najviše išao na ruku srpskim snagama i o tome uvijek treba voditi računa. Veliku pozornost javnosti izazvale su i Lošine teze o komunističkom diktatoru Titu, o tome tko je zapravo bio Josip Broz i što simbolizira.
Ono što najviše ide u prilog tome da Tito nije Josip Franje Broz, već se iza toga imena skriva druga osoba, je sadržaj akte torbe od zmijske kože osigurane lokutom koji je uvijek nosio sa sobom. U Prvom svjetskom ratu taj mladi mason, pravi demon, bezobziran i beskrupulozan, dobiva zadaću pomoći revoluciji u Rusiji. Priskrbljuje drugi identitet po principu Parvusa i Sidneya Georgea Reillya, odlazi u Rusiju gdje biva ranjen. Zadaća na prostoru Jugoslavije bila mu je organizirati komunističku partiju koja će osvojiti vlast i promijeniti društveni sustav kako bi nova Jugoslavija došla pod utjecaj Sovjetskog saveza, to jest Staljina. NKVD svom agentu daje naziv Tito, nimalo slučajno. Admiral Domazet promociju svoje knjige održao je pred impresivnim brojem zainteresiranih Hrvata, a veliki odaziv pokazuje da je uistinu na djelu ponovno oživljavanje Tuđmanovog političkog nasljeđa. Odmah treba reći da je i stajalište admirala, ali da u vođenju sa strateškog stajališta nije bilo ni jedne strateške pogreške od prvoga dana višestranačkih izbora do, ako hoćete, do smrti predsjednika. Admiralovim zapisima nastoji se dočarati manje vidljiva strana domovinskog rata i Hrvatske države. Davor Domazet Lošo je sudionik, planer glavnih vojnih operacija Oružanih snaga Republike Hrvatske od početka do svršetka domovinskog rata. Godine još 92. je uz Gotovinu jedan od glavnih zapovjednika Livenske bojišnice i bojnog područja koje je obuhvaćalo sjevernu i srednju Dalmaciju, južnu Bosnu i Hercegovinu. Neki od glavnih vojno-strateških uspjeha Domazetovih obuhvaćaju planiranje većih operacija Hrvatske vojske kako u Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, a i razbijanje protivničkih obavještajnih struktura te prodor u protivnički tabor, a vjerojatno je najspektakularniji primjer prisluškivanje Miloševićeva u njegovu beogradskom sjedištu. Davor Domazet Lošo svojim zapisima ustaje protiv krivotvoritelja povijesti, a govori i o dobrim i lošim momcima, zaslužnicima, ali i mangupima u hrvatskim redovima. Ono što je posebno onda interesantno, nakon 91. sa dijelom tih ljudi se Domazet susreće i u glavnom stožeru Hrvatske vojske i sa nekima koji su isto tako došli iz JNA i onda posebno ovdje upozorava na jedan broj generala. Ne misli se time reći da su i drugi takvi, nego upozorava upravo na onaj dio koji su donosili strateške i taktički krive odluke od generala Martina Špegelja, Antuna Tusa, Petra Stipetića, Imre Angotića, Karla Gorinšeka. Lošo je u zapisima još jednom ukazao na potrebu da hrvatski narod napokon prestane trpjeti tutorstvo nad svojim domoljubljem. Tutori nam više ne trebaju tumačiti prošlost, niti smiju kontrolirati budućnost, zaključuje autor. Gospodine admirale, ajmo mi krenuti odmah do ovih uistinu intrigantnih i zanimljivih dijelova knjige. Ja neću to sad raditi kao što to rade neki drugi voditelji koje ste vi svrstali Vučić opor, nego ću vas pitati ono što bi vas normalan Hrvat pitao. A pod broj 1, najviše me sigurno zaintrigiralo ovo što je govorio i profesor Tuđman, osvrćući se na knjigu, referirajući se na knjigu. Posebno poglavlje posvećujete generalima bivše takozvane JNA, koji su odigrali, u navodnim znacima, presudnu ulogu 1991. i 2. godine. To su ta petorka: Tus, Špegelj, Agotić, Stipetić i Gorinšek. Jesu se oni naljutili zbog ovakvog vašeg stava? Ne znam je da su uopće pročitali knjigu, ali nije bitno da li će se oni ljutili ili ne, jer gesto pod kojim je pisao ova knjiga i o pobjedi i ljubavi je, između ostaloga, za istinu se treba boriti, laž ne košta ništa. Odnosno, istina se može prešutjeti, ali se istina ne može ubiti. Tu svoju petoricu kolega došlo je vrijeme da progovorimo što je ili što nije. U knjizi posebno sam istakao ono koje, po mom mjenju, a bio se neprikladno s njim, to je general Bobetko, koji je dao
kralježnicu Hrvatskoj vojsci pod njegovim zapovjedanjem vojska Hrvatska postala pobjednička, naravno pod vodstvom predsjednika Tuđmana, ministra obrane Gojka Šuška. Mi moramo vratiti gledatelje ona vremena kad se neprekidno pucavala teza o podjeli iz generala koji su došli iz JNA i oni koji su nisu tobože ti takozvanih Tuđmanovih i Šuškovih generala, dakle koji su stasali iz Domovinskog rata. Najveća politizacija, ako tako može reći, tih depolitizatora nastala je 2000. godine kada su oni poslužili prije svega Stjepanu Mesiću da se on obračuna kako bi završio u Haškom sudu sa tim ispravnim generalima, a to su nabrojeno Špegelj, tu su Stipetić, pokojni Agotić, također Špegelj je pokojni i gospodin Goriše, koji se ima priliku, on je bio moj školski kolega u ratnoj školi u Beogradu. Ja sam dvostruki dragovoljac. Vrlo interesantno, mediji, sada kada sam iznio to kasno, ja sam došao prvi, od svih njih prvi, to dvostruki dragovoljac, pobjegao iz Beograda sa planovima i došao u zbor Narodne garde i svi njih dočekao u zboru Narodne garde. Oni su svi došli kasnije. I ono što je zanimljivo, budući da poznaje ta mentalni sklop, a ja sam i završio školu, za razliku, što je za mene vrlo bitno, ratnu mornaricu, odnosno Vojno-pomorsku akademiju, i oni su došli sa jednom mentalnom sklopu, nisu oni krivi za to. To su okolnosti koje su činjenice stvorile, jer svi su odgajani u JNA, a poglavito oni koji su dosegli visoke činove, prije svega mislim na generalske činove, jer o njima je riječ, imaju mentalni sklop da je vojska politički čimbenik. Oni nisu mogli nikako shvaćati da je dostala demokratska promjena, da je Hrvatska demokratska zemlja, da komunizma više nema, da vojska ne može i ne smije biti politički čimbenik. Jesu li se zato svrstali uz Mesića? Da, upravo zbog tog mentalnog sklopa. Ne, oni su njima, oni su poslužili Mesić i društvo da se oni obračunaju od 2000. godine sa tim tobože Tuđmanovim i Šuškovim generalima, oni su ispravni. A vas su pribrali Tuđmanovim i Šuškovim? Ne, ja sam od početka bio Tuđmanov, Šuškov general i tako dalje. I za razliku od njih, ja si mi to samo Bogu mogu zahvaliti, što imam sve školovanje, sve moguće škole, što sam mogao proniknuti u novu doktrinu koja je donijela informacijsko doba. Da se ja sam od 75. godine neprekidno bavim znanstvenim radom i stručnim radom, objavljujem znanstveno-stručne radove na području vojnog imeća, poslije ću to proširiti na geostrategiju i geopolitiku. Nažalost, oni su ostali zarobljenici te takozvanog linearnog sustava uporabe oružane sile, a to je primjer Vukovara, što to je, ili doktrina Valjka, sve sameli ljude i grad u njemu, to je tipičan primjer te doktrine, nisu mogli preneknuti da se rat danas više ne vodi na takav način, nego u četvrtu dimenziju, a to je vrijeme, odnosno realno bojište, integrirano bojište, realno vrijeme, koje je nastalo na doktrinama koje sam 5 godina sustavno proučavao doktrinu NATO, jer mi je to bio posao. Dakle, to je bitna razlika između mene i njih. Međutim, vi zapravo smatrate da se pitalo njih u Domovinskom ratu, mi taj rat ne bi dobili? Ne bi nikada. Ne bi nikada, mi bi ga izgubili. Zašto? Iz jednog prostoga razloga. Ne treba biti veliki strateg. Ja ću pokušati gledateljima to približiti u čemu je. Dakle, imate doktrinu. Doktrina je način kako se neka vojska bori na borištu. U JNA je bila, već sam spomenuo, doktrina Valjka ili doktrina preuzete iz Crvene armije masirovanije sili, dakle brojnost snaga. I sve što vi imate, brojnost snaga, tehnike, oružja, topova, i vi uporabljujete to i Valjak melje ispred vas. Da su ostali oni bi primijenili istu, to je bilo 1991. godine. Jer sve gdje su oni upetljali, tu se izgubljeno. Što najviše zamjerate, recimo, Stipetiću? Pa Stipetiću zamjeram, recimo, da je kao bio operativac u petoj vojnoj oblasti i inženjerac. To je operacija forsiranje rijeka na Kupi u kasnu jesen, odnosno studenom 1991. godine, kada su izgrili velike iz te druge brigade. Nepotrebna operacija, politički štetna, iza koje je stajao TUS, odnosno glavni stožer, TUS još bili i drugi, o tome je pisao dosta i čak pokrenuo neki postupak general Bobetko, gdje se, recimo, između ostalog na Kupi, to je prije uvježbavanje još za vrijeme vježbe Sloboda 71. takozvani prelaz tenkovski preko rijeke Kupe,
to čak, ja citiram srpske izvore, dakle ne moje, nego srpske izvore, kaže kako to da nisu znali za taj prijelaz, morali su znati. Osim toga, to je u taktičkom smislu. Ovdje je jedan strateški, ta operacija koja ništa nije promijenila, dovela je do toga da je Hrvatska percipirana. Ne zaboravimo u to vrijeme da se ozbiljno govorilo o priznanju Hrvatske i ta operacija prikazala kako Hrvatska ne poštuje međunarodne sporazume jer se obvezala prekid vatre i tako dalje jer je trebalo uslijediti međunarodno priznanje i to međunarodno priznanje sigurno zbog te operacije pomaknuto najmanje mjesec dana. Agotić? Agotić je došao, evo, opet ja citiram srpske izvore, što kaže Aleksandar Dimitrijević, kako je on Tus potpisao, podmetnuto mu je da je Tus potpisao da Agotić ode vani. Dakle, Agotić je pripremio dolazak Tusa, koja note bene, čekali smo ga. Dakle, ja sam došao za vrijeme Slovenskog rata, na početku, kada nas je samo 15, uključujući i generala Špegelja, bili u zboru Narodne garde. A Tusa 4 puta čekali noću, da dođe nije, tek kada su krenula operacija, onda kad je trebalo, odnosno osvajanje vojarni, to je 14. rujna 1991. Malo se dvoumio, onda je došao kad je sve bilo jasno. I u knjizi ja citiram novinarku Dunju, ne mogu se sjetiti, Ujević, Dunju Ujević, što je točno napisala, Tuđmanu je trebalo, zašto? Zato jer je pokrenuta jedna cijela operacija specijalnog rata, koordinirana iz Beograda, da se i ova Hrvatska država prikaže kao tobože zločinačka ustaša i ne znam kakva država. I Tuđman je naprosto trebao generale iz percepcijskom smislu da to odagna, to je jedan dio, nikad nije jednoznačno, dakle, da dođu. Zato su bili svi generali iz JNA, počevši od Špegelja, Tusa, Bobetka, pa i ja, pa i Stipetić, tako dalje, tako dalje. Dakle, da se ta slika koja se namjerno slala u svijet vođena kod srpske obavještajne službi, a pod patronatom britanske, da se to prikaže zločinački. Ipak vi ste dobili taj rat. Naročito u ovom obavještajnom smislu, što smo imali prilike čuti u prilogu. Ajmo sad na ovu aktualnu situaciju. Kako danas izgledaju naše obavještajne službe? Javnost dobro zna da je najveći uspjeh koji je i prethodio Bljesku, Oluji i ostalim oslobodilačkim operacijama zapravo bio uspjeh naše obavještajne zajednice koja je prisluškivala Slobodana Miloševića. Tada ste čak i saveznike Sjedinjene Američke Države snabdjevali sa snimkama Miloševićevih razgovora. Koga danas naši prisluškuju i je li uopće ikog prisluškuju i služe li se danas Amerikanci recimo nekim našim materijalima? To ja ne mogu tvrditi jer ne znam, treba bi biti. Dobro, ja oni pitam. Mislim da ja to ne znam, ali ja mogu govoriti za ovo, mogu samo ovo reći u načelu. Koja je vaša pretpostavka? Dakle, mi danas, obzirom kako je i poznaje to područje, mi nemamo danas obavještajne službe. Razumijem unaprijed koje bi smisleno bilo. Dakle, potpuno je kod nas ovih 15 izgubljenih godina medijski, svima potpuno slika stvorena kako obavještajne službe ništa ne rade drugo nego slušaju ovoga ili onoga. Svi su u Hrvatskoj danas slušaju. Ne radi se to. Tako ni to ne radi ni jedna zemlja ni svijet. I najmoćnija Sjedinjene Američke Države koja ima nota bene 14 obavještajnih službi, a najjača je NSA, National Security Agency, od kojih ja imam najveće priznanje. Dakle, naše su službe ne samo Miloševića. Nije danas u informacijskom dobu. To gledatelj trebaju znati, možete doći do svih mogućih informacija. Ništa danas nije, ne može znati. Međutim, ono što je ključno za svake obavještajne službe, to je analiza, raščlamba, da se izvuku, jer imamo danas čak patologiju informacija. Toliko je informacija previše, da je to kao i bolest, patologija, i vi morate naći prave informacije i kad ih nađete, mora analizom doći što. Danas nije tko ugrožava, nego od čega se ugrožava. Danas mi živimo, što stalno govorim i ponavljam, živimo u vrijeme asimetričnih ugroza. Nema više simetrija, jasno, koje su do nekada bile, nego asimetrične ugroze koje vi morate prepoznavati. Dakle, vrijednost jedne obavještajne službe je njezni analitički tim. To smo mi imali. Je li to sve rastureno? Sve rastureno. Sve rastureno. Dakle, ovo je slušalo Miloševića, to je slušalo Sržnjića za elektroničkog djelovanja obavještajne uprave glavnog stožera, dakle, uprave koju sam ja vodio. I one smo sve relevante kome je trebalo smo davale, prije svega za analizu za nas i partnerskim službama.
Između ostaloga smijeli smo jedan razgovor koji je bio predsjednika Clintona i ovoga Miloševića. Naravno da smo odmah partnersku službu upoznali. Kakva je situacija sa civilnim službama koje bi isto trebale reagirati na neke stvari, a izgleda da nam je nacionalna sigurnost itekako na niskoj razini, što pokazuju i neki događaj posljednji u Zagrebu, kada recimo eskadron smrti bez problema likvidira ratnog veterana HVO-a i Hrvatske vojske, invalida Domovinskog rata, dakle nekakvih desetak ubojica izađe na cestu, ubije čovjeka i policija i obavještajne službe nemaju pojma tko je to napravio, tko je naručio, barem za sada nisu dali nikakve rezultate. To je jedan onih dijela što spadaju, dakle govorimo o recimo ga tako uvjeto organizirano kriminalu, to je jedan dio tih asimetričnih ugroza. Imate još jedan slučaj koji je sada bila obljetnica, a to je pucanje nasipa u Rajevu selu. Pa ni danas kada se... Neki kažu da se čula eksplozija. Čula se, sigurno čula. Ne može se onako puknuti. Ko malo zna vojnu eksplozije, se ostalo može mu biti jasno što to... Vi smatrate, dakle, to je bilo čak i na... Da sad ne ispada da širimo nekakve laži. Čak je i BN televizija u Bosni i Hercegovini, koja je oporbena u odnosu na Milorada Dodika, išla sa informacijama koje su se mogle shvatiti kao indikativne, kao nešto što je odgovaralo Aleksandru Vučiću da spasi jedan cijeli grad u Srbiji, pa su zato pucali nasip i uzvodno. U svakom slučaju nećemo prejudicirati nikakvu stvar nikome, ali u svakom slučaju to zaslužuje istragu posebnu i to je zadaća službe. Ali da se vratimo sada za službe. Dakle, u Hrvatskoj praktično imate ta nekakva agencija, već kako se zove, i vojni dio. Ne može se nijedan sustav obavještajni biti ako nemate najmanje dvije civilne, uzovimo tako civilne, i najmanje dvije vojne službe. To ne može funkcionirati taj sustav. To je jedno. Drugo, vi ne možete, sustav nije, svako vrijeme nosi nove izazove. Ovo što se često sada znalo čuti, pa NSA i sluša, ne znam, između ostalo Angelu Merkel. Pa već je to prije 10 godina promijenjeno stajalo u zapisu američko da se sada uloge službe mijenjaju, da do jučer što su bili potencijali, jer je Varšavski ugovor nestao, ali se sada oni ponovo vraćaju i sada dotadašnji partneri koji su bili sada postaju njihovi gospodarski protivnici. Vi danas morate ići ono što se zove business intelligence. Vi danas morate ići recimo službe, uzmimo samo jedan primjer. Ovo u Makedoniji nije bezazlena priča. Kod nas nema ni jedne smišljene analize. To mora sutra ovo vijeće koje će biti predsjednice podastrijeti jednu analizu, ne samo predsjednici. Ja vjerujem da bi to trebao koristiti predsjednik vlade ko gotovo bio. To u Hrvatskoj nema. Dakle, sustavno je uništen obavještajni od tih 15 godina. Dok ja zato kažem, ne mogu reći... Ko su glavni krivci za to uništenje? Glavni krivci su one koje ide. To je predsjednik Mesić i predsjednik Josipović. Naravno, u onoj mjeri i predsjednici vlada koji su to nas to pristajali. Račan, Sanader dakle, i sve počelo i od Sanadera, onoga, pardon, od Račana, a Sanader je samo to potvrdio. Onda kada su oni dali omogućnost da engleska obavještajna služba, pripadnici MI6 se mogu nesmetano švrljati po Hrvatskoj kako god hoće. Čuo sam još jedan interesantan podatak proteklih dana iz obavještajnih izvora. Mladi ljudi koji su možda rođeni 91. druge, a danas su već punoljetni, na području Bosne i Hercegovine, mahom su odlazili, dakle, tih godina na područje Saudijske Arabije i drugih država na Bliskom istoku. Tamo su završavali škole, obučavani su tko zna za što. Mnogi od njih sada su se vratili i u Bosnu i Hercegovinu i u Republiku Hrvatsku. Koliko taj eventualno njima usađeni islamski fundamentalizam u kombinaciji sa moguće stečenim vojnim znanjem može biti opasnost za Republiku Hrvatsku, a za to da je opasnost za Bosnu i Hercegovinu, to znamo. Ali neki od njih su se navodno vratili u Hrvatsku. Opet to je jedna, opet dio ono čemu govori asimetrična ugroza. To nije simetrična ugroza. To su točkaste ugroze. Vidite, kad se negdje dogodi, i su točke.
Ali ako uzmete 3, 4, 5 točaka na jednom prostoru, onda možete destabilizirati taj cijeli prostor. Uzmite samo jedan primjer da se vratimo. Dakle, odgovor na vam, uvijek su potencijalni, to trebaju službe se baviti, moraju točno znati te točkaske, recimo, moguće točke. Mi smo znali kad smo uvodili domovinski rat i zato smo pobjedili sve, bez toga ne bi obavještajne službe, normalno, bez uvježbanih vojnika, hrabrosti, jer imamo najboljega pešaka na svijetu. I zbog oni koji su vodili generali, a to su generali iz domovinskog rata, moje kolege, da ih se ne nabrajam, od Gotovine do generala Krstičevića i svih ostalih. Dakle, to su točke. Ono, recimo sada jedan primjer. Ovo destabilizirana, to je programirano destabilizirana Afrika, Libija prije svega. I sad je krenulo val tih izbjeglica u Europu. Imate propusnost Europe, južnju. Ali kad pogledate od Španjolske, Francuske, Italije, Grčke, i ona je sve to, i Hrvatske, a da ne govorimo ove druge, su nestabilne države. I sad imate infiltraciju unutra. I sad zamislite, ako oni imaju sad tolike, oni koji prevoze, i da mogu doći od Lampedusa. Lampedusa je jedan otok ispred libijske obale, ali najbliže Italiji. I onda dođe od Italije. Ko sada može garantirati uopće nama da jedan jači čamac ne može doploviti do Dubrovnika, odaj cijeli turizam? Ili da ovo sada što su kvote, sad zamislite kvote ove što oni dijele po Europi, i sad mi trebamo prihvatiti, a niko se ne pita ko je prouzrokovao to. A obavještajna zajednica ne funkcionira? Ne, ona ne funkcionira. Oni nemaju nikakve. Ono što je problem, i ono što se meni posebno dopalo na ovome, kada je bila prva sjednica Vijeća za domovinsku sigurnost, predsjednice Republike, što ona jasno shvaća u problem čemu je. A to je problem što mi od 1992. godine nemamo strategiju nacionalne sigurnosti. I to nije strategija, ja sam vidio, to uopće nije strategija nacionalne sigurnosti. I to što nama prestaje u vrlo kratko vremenu to definirati. Mislite od 2002. 2002. godine, da. Nema. I to je ono, dakle, taj put, to je ispravni put. Ako vi ne znate od čega će se braniti, koji su hrvatski nacionalni interesi, sve od toga polazi. Vi ne možete napisati ni strategiju nacionalne sigurnosti. A kako je stanje hrvatskih oružanih snaga? To vas pitam u kontekstu najavljivanog mimohoda. Što je to mimohod? Što se želi njime zapravo pokazati? Što on danas znači za aktualnu lijevu vlast? A što bi trebao značiti za Hrvatsku? Ovako. Prvo, mi smo imali dva mimohoda. Jedan 95. godine, između Bljeska i Oluje. Dakle, to je sva vojna mimohod, tu uvijek govori, pa ću sad ponoviti i gledateljima televizije Z1 i ostali televizijama. Dakle, u slobodu sve morate definirati. Umlje su ljudi davno rekli, definirajmo pojmove da bi uopće mogli raspravljati. Kod nas u Hrvatskoj svi raspravljaju, svi imaju neko mišljenje, a niko nije definirao pojam o kojem se raspravlja. Dakle, u slobodnom izričaju, da gledatelji mogu razumjeti o čemu, vojni mimohod je vojna kazališna predstava na otvorenu. Prema tome, ne može biti Oluja kao paradigma, kao simbol Hrvatske države, kao najčistija operacija u povijesti ratovanja, kao operacija sa tim je spriječila genocid. Mi smo jedini spriječili genocid, da se ona obilježi i ne tamo gdje je sve počelo i gdje je sve završilo, jer to je simbol. Simbol ne smijete dirati, jer je temelj ove Hrvatske države domovinski rat, a ja se duboko nadam da će biti tolika ruku u Hrvatskom saboru da će dignuti za promjenu Ustava u preambuli i stajati samo jedno temelj Hrvatske države, domovinski rat, točka i gotovo. Nikakav zavnoh. Nikakvi zavnoh i nikakvi javnoh i već i ostalo, jer to nema nikakve veze sa demokratskom Hrvatskom. Ali za to HDZ treba 2/3. To treba trećina, ali oni trebaju pametno raditi, zato sam im se pružila prilika i ne bi smijeli... Mislite da je HDZ u stanju dobiti 2/3? Ne možemo sam. Ali treba pametnu politiku imati za to. To je jedna i onda je to družba. Moguće. Onda je to uvijek moguće, jer je tolika destrukcija, entropija sustava. Odnosno, ja sam u onom svojom, koje sam prije 2,5 godine izdao, jer strategije su male, nisu one velike, oslobađanje, strateška promišljanja za oslobađanje Hrvatske od unutarnje agresije. Dakle, mi imamo unutarnju agresiju, ona je 90. godina bila vanjska, a unutarnja agresija nije ništa drugo nego blokada svih stvaralačkih snaga u Hrvatskoj. Jesu li danas sve stvaralačke snage u Hrvatskoj blokirane? Jesu. Ne možemo pričati šta god hoće. Sve četiri vlade... A tko ih blokira? Sve četiri vlade od 2000. godine. Danas mi je jedan čovjek, intelektualac, bio je na vrlo visokoj funkciji u vrijeme pokojnog predsjednika Tuđmana, rekao, tada je se vodio domovinski rat, to je bio oslobodilački rat od komunizma, Jugoslavije i velikosrpske agresije, a danas se taj isti rat vodi samo drugim sredstvima.
upravo za ovo oslobođenje od takozvane unutarnje agresije? Pa, zato jer su blokirane, dakle, posljedica što su stvaralačke snage. I onda su blokirane institucije. Osim jedne jedine institucije, to je Katolička crkva, i zato je tako napad na nju, koja još jedina funkcionira. Ali dajte mi recite ovo prije reklama. Idemo sad za oružane snage. Dakle, za oružane snage, dakle, nema nigdje drugdje. Dakle, Mimohod, koji je kazališna predstava, i meni, ajde da je dobro, generalski zbor, mi smo odmah vidjeli ili znamo što je. Dakle, generalski zbor na čelu sa predsjednikom, generalom Miljacem, dobro znamo što je to. Mi koji smo vodili operacije znamo što je to, da se ne može 5. kolovoza biti, nego može neki drugi dan. Ako već hoće potrošiti novac i pokazati. 95. ima je smisla da se pokaže Srbima. Ako nećete, mi imamo oružje. 97. Kome sad mi to pokazujemo? Sad ima. 97. godine mi smo imali mimohod da se pokaže kako je ta vojska baštila najsuvremeniju doktrinu. Jer je operacija Oluja izvedena po svim načelima integriranog bojišta upotpunjujuće bitke realnog vremena, što su izvele samo u stanju rijetke oružane snage na svijetu. I sada pokazati u ovome trenutku, imalo bi nekog smisla, recimo za mene, već kad hoće, nek to bude četvrta, ne mi hodaju gdje koliko god hoće, ali ne smiju dirati 5. kolovoz, jer 5. kolovoz kamen zaglavni. Jer moramo još nešto reći. Što je 5. Je li završena ta bitka za proslavu Oluje? Nije, u tome je stvar. Zašto mislite da nije? Pa zašto mu nije, jer je sad pitanje, oni su sada postigli, ajde nazovimo neki, nema kompromisa. Kompromis, to ja kad čujem tu riječ kompromis oko proslavu Oluje, to je nešto užasavajuće. Znate zašto vas to pita, admirale? Vi ste prvi u jednoj od bujica i tada su mi se čak neki smijali. Da. Zato vam nisam kontrirao, a zapravo sam, kao da sam osjetio da će se to i dogoditi. Prvi ste upozorili u jednoj od emisija, tada sam išao na drugoj jednoj televizijskoj mreži, pa onda nemam sad tu snimku, nemam pravo emitirati, ali prvi ste upozorili da će nam htjeti upropastiti slavlje za 20. obljetnicu. Vi ste to rekli javno i zato imate baš ono moralno pravo o tome sad govoriti. Pa ja se bavim kao strategija politika informacijskih ratovanja i možete, kad to gledate, vi morate imati analize koje vaše postupke, tu vidite postupke iz aktera koji su na političkoj sceni. Zašto? Iz dva razloga. Prvo, što nisu očekivali da će se dogoditi oslobađajuća presuda hrvatskim generalima. Odnosno, ona čuvena rečenica suca Čaudora Merona, koji je poljski židoamerički državnik koji je prošao holokaust. On izriče ovu rečenicu, svako razumno, naglasak je na razumno, sudsko vijeće donijelo ovakvu odluku. I drugo, to je Vijeće pravde u Hagu, ovo za genocid, pa neće oni presuditi za genocid, nikom oni nisu ni presudili, ali tamo stoji rečenica, zato su Ivo Josipović i Vesna Pusić htjeli spriječiti, povući tužbe. Ove rečenice koja tamo stoji, dakle, jasno je definirana agresora, ona ta rečenica glasi. JNA, dakle, JNA, to je ovima za zvijezdu petokraku, dakle, dobro slušaju, i srpske paravojne postrojbe, učinile zločine u svrhu stvaranja homogene srpske države. A homogena srpska država je pojam koji je za nekoliko potencija teži pojam nego da su napisali Velika Srbija. Dakle, iz tih razloga se htjelo maknuti, jer ne zaboravimo, taj se dan koji se slavi, to je ključni dan, blagdan države Hrvatske, zove se Dan pobjede, Dan domovinske zahvalnosti i poslije su narodu dali Dan branitelja. Dakle, domovinske zahvalnosti. Kome se to hrvatski narod treba zahvaliti? Kome? Bogu i braniteljima. I jedino gdje se može to učiniti, može se učiniti pod stijegom na koji je barjak onoga koje je poljubio Tuđman i koje je izveo te Hrvate. Zašto se Milanović tome protivi? Pa protivi se upravo toga da to ne saživi kao simbol države. Zašto? Jer ovo moramo još gledateljima objasniti. Dakle, Oluja je najčistija operacija u povijesti ratovanja. To potvrđuje, to ja u knjizi i opisujem. I gdje god bio ponavljati, neko mi kaže da suprotno nije. Citiram još rimskog stratega Vegecija, a tu će njegovu tezu elaborirati poslije Karl von Clausewitz, jedan najveći stratega, a to je da je najveća etika ratovanja ako protivnik ostavite slobodu. Mi smo u Oluji ostavili protivniku slobodu. Ako ćete se boriti, evo tu smo, borimo se na bojnom polju, a ako ne, evo vam 4 prolaza, možete otići. I Oluja je planirana tako. Poslije su mnogi razumjeli koji se bave strategijama i zato je oslobođeni generali u Hagu.
jer se primjenjuje najveće etičko načelo u ratovanju, jer su Srbi imali plan B, oni su pozvali, knjiga vam donosi originalan dokument sadržaja Martića da oni odu. I drugo, moram ovo još reći, ovaj jedno, je spriječen genocid. Niko do sada nije spriječio genocid. Još nešto, nakon Hrvata, jer je Oluja kamen zaglavni, oni taj kamen zaglavni hoće Milanović maknuti, a on je u Kninu, što god od ko o tome mislio. Drugi koji bi trebali slaviti Oluju nakon nas su Srbi. E, dragi gledatelji, znate zašto? Zato jer smo mi Srbe spriječili da oni ne učini u genocid pet puća nego u Srebrenici. I treći koji bi trebali slaviti Oluju su Muslimani Bošnjaci, jer smo mi spriječili Srbe da ne učine genocid na njima. Da. Zanimljivo, u knjizi niste spomenuli, je li točno da je bilo i nekih novinara sa tadašnjeg Hrvatskog radija koji su sudjelovali u obavještajnim operacijama pozivanja Srba? Da, o tih operacijama specijalnog rata ne može se govoriti. A je li bilo nekih novinara? Ne mogu ja to govoriti. Koji su davali svoj glas? O specijalne operacije, mi smo radili specijalne operacije, ne može iz mojih usta, ne mogu to reći. Dobro, nećemo, ali snimku imamo. Nikad. Dobro, hvala vam, gospodine Lošo, za prvi dio emisije. Moramo sad na reklame, jer imamo još nekoliko zanimljivih tema u drugom dijelu. Dočekajte ljeto spremni. Servis i montaža klima uređaja. Impuls Osijek. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka Div, danas članica Div Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. Div Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visokokvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode Div Grupe. Pitbull i Mediteran produkcija. Obračun u ringu 13. Venom Victory World Series. Toni Milanović. Agron Preteni, Matijas Barić, Ante Delija, Palladium Arena u Splitu 30. svibnja u 20 sati. Gospodine admirale, zanimljivo je, nećemo sad o Titu na ovaj bizaran način kako su to isfurali drugi mediji, nego zaintrigiralo me ovo kad ste ga nazvali demonom. I zapravo imate jednu zanimljivu teoriju. Vi Blajburg uspoređujete sa genocidom koji su Turci počinili nad Armencima u periodu od 1915. do 1917. godine. Na čemu temeljite tu usporedbu? U sve dvije knjige, dakle, Gospodari kaosa i Klonovi nastupaju, a i u ovom knjizi pozabavio sam se genocidom, dakle to je nevidljiva strana rata, tak dijela Prvog svjetskog rata nad Armencima koji su prvi kršćanima od Turaka. I onaj koji je stajao, dakle Kemal Ataturk je bio mason i oni su, glavna cilj je bio stvoriti, srušiti četiri carstva, Prvi svjetski rat, Austro-Ugarsko, Njemačko, Rusko i Tursko, i instalirati između ostaloga u pravoslavnoj Rusiji komunizam, a ovdje sekularističku državu
kao veliku Tursku, zato to mlado Turci, to je vezano i sa mlada Bosna i tako dalje, sad ne ulazimo u to. Onaj koji je pomogao da se to napravi genocid, ja mu govorim ime, ima i pravo njegovo, sad govorim njegovo ime koje je konspirativno, a to je Parvus, koji je pripremio sa Turcima. I što se radi? Tu se radi jedan model prvi, radi se o modelu. Dakle, imate točku A, uzmete broj velikih naroda, vi ih ne možete ga svrstati u koncentracijski logor. Iako su prvi koncentracijski logor nastali u bunskim ratovima, dakle Engleska je zaslužena za prve koncentracijske logore. I onda ih vodite, u ovom slučaju polupustinju, do nekih 2-3 tisuće kilometara i svako malo negdje neko nastrada. I to je genocid. To je 20-ak još nekoliko zemalja priznalo. Naravno da Turci neće nikad to priznati. Što je opet meni razumljivo zašto neće, ali je to nedvojbeno genocid. Metode, bitno ovdje metode koje imaju. Iz točke A u točku B na dalekom putu, nekom vremenu, na više mjesta umre i vi nisu na jednom mjestu. Zato je to bitno, što ostaloga. Međutim, 20 još nešto za male kaže da je genocid, između ostalo Francuska. I ne zaboravimo da je prije nekih mjesec dana, dva, Sveti Otac Franjo, Papa Franjo, javno rekao da je to prvi genocid u 20. stoljeću. Dakle, u ovome slučaju, ja pokazujem, u ovome slučaju, na Armencima, koje je neprijeporno genocid, dogodio se po isto, dakle, metoda Tito, taj demon, to je demon, ne zovem ga ja, nego onaj koji daje inicijaciju za pristup u masonerije, to je iz njihove, kako oni traže ljude. To ja opisujem iz njihove, kako oni traže, među ostalog mora biti mlad demon i tako dalje. Dakle, Tito radi upravo to, primjenjuje metodu koja je primijenjena u genocidu na Armencima. I zato ovi koji ja i sad njima, ako oni gledaju, a oni koji ih vide, neki reći ovo što i admiral će sad reći. Blajburg je početak svega. Ja sam matematičar. Vi ako hoćete napraviti smjer, prvo morate nacrtati ishodište. Ishodište je Blajburg. I to ishodište vuče se pravac, pa sve su bili dolje do Makedonije. I nekoliko još pravaca. Znači, oni primjenjuju istu metodu koja je primjena u uništavanju kršćana, Armenaca, kršćanskog naroda. Ovdje isto tako uporabljena ista metoda Tito, on samo klonira, to ja govorio, o kloniranom obliku armenskog genocida. I treći se genocid dogodio u Srebrenici. Dakle, po istom metodu, a osim toga, ti su međunarodni, u ovom slučaju Englezi, a u Srebrenici su to Nizozemci koji su garantirali, evo, vi se predajte, bit će sve u redu, oni kad su predali, izručili 8000 Bošnjaka. 8000 Bošnjaka, ovdje na desetke tisuća Hrvata ih ostali i tako dalje. Dakle, radi se o metodu kako u jednom vremenu pobiti što više ljude da nisu na jednom mjestu. Dakle, to je neprijeporno. To znanost svakako se to istražuje. Ovdje se i matematički model može napraviti. Matematika je zakona za znanost. Je da je, ako je ono genocid, onda je i ovo sigurno genocid. Dakle, Blajburg je početak genocida koji se zove križni put. Dakle, križni put, ono što imamo u Hrvatije, drugi genocid ili klonirani oblik armenskog, turskog genocida nad Armencima, odnosno genocida Srba, ne muslimanima u Srbnici. Katinska šuma, to je onda ipak bilo nešto drugčije. Katinska šuma jest genocid, ali to je genocid na jednom mjestu, znate, pobjede. To je veliki broj i tako dalje, nedvojbeno to spada u to, ali to je na jednom mjestu. Ovaj je subtilniji, sa tim je i opasniji, kako bi rekao, sa njim se može manipulirati. Ali on je po svojom metodi čak se može reći monstruozniji. U ovome slučaju stavite jedne, streljate i sve i stvar gotova. Ali ovdje danima vi ubijate, mrcvarite ljude i tako dalje. Tako da u tom smislu to bi trebali ne samo mi koji se bavimo sa tim, nego i psiholozi, s ostalo istražiti, sociolozi, taj fenomen. Dakle, razliku, nedvojbeno da je on genocid, dakle, to je klonirani oblik armenskog genocida. Sad ćemo napraviti jednu malu digresiju. Imam zakonsku obvezu objaviti jedan demanti, pa ćemo vidjeti taj demanti. Radi se o reagiranju čelnog čovjeka Indeksa Matije Babića. Sukladno zakonskim ovlaštenjima predlažem da objavite sljedeći tekst ispravka. 16. i 23. veljače 2015. na Osječkoj televiziji emitirane su dvije emisije Bujica, autora Velimira Bujaneca, koje sadrže niz netočnih, uvredljivih i izuzetno zlonamjernih informacija o Mati Babiću.
Netočno je naime da je Matija Babić kao vlasnik portala Indeks ručao s premijerom Milanovićem, kao i da je između njih postignuta bilo kakva vrsta dogovora koji bi se odnosio na njihovu navodnu buduću suradnju, razmjenu dokumentacije ili premijerovu pomoć po bilo kojem pitanju. Matija Babić se s premijerom nije susreo čitav niz godina, između ostaloga i kako bi sačuvao povjerenje javnosti u svoju neovisnost i nepristranost. Također, suprotno vrlo izravnim sugestijama voditelja emisije, potpuno je netočno i da Matija Babić stoji iza takozvanog antiprosvjeda protiv branitelja, te da, kako se navodi, poziva ljude na nered. Matija Babić ni na koji način nije sudjelovao u organizaciji ili provedbi takozvanih antiprosvjeda, niti o odvijanju tog prosvjeda ima bilo kakvih saznanja, osim onih kojima su raspolagali svi građani Republike Hrvatske posredstvom medija. U Zagrebu 14. svibnja 2015. Matija Babić, kojeg zastupa odvjetnica Vanja Jurić. Evo kako nemamo običaj, a i nećemo komentirati reagiranja, ali Bujica je u ekskluzivnom posjedu jednog maila koji je dotični gospodin Babić kao tada urednik i to glavni 24 sata dnevnog tabloida, dakle, uputio svojim suradnicima. Doslovce neki su taj mail nazvali uputstva za laži novinarima. Pa kako izgleda profesionalno novinarstvo na kako se poziva dotični gospodin, vidjet ćemo u ovom mailu koji je, evo, za mnoge sigurno pravo otkriće. Cirkularni mail svim dopisnicima 24 sata. Zadaci dopisnika 24 sata. Dnevno je potrebno poslati 5 vijesti s fotografijama. Te vijesti ne smiju biti protokolarne, nego se trebaju odnositi na život u pojedinoj regiji ili gradu. Primjeri, uplovljavanje luksusnog broda u Dubrovačku luku. Kava na Stradunu stoji 45 kuna. Počela sezona, u Zadru nečiste plaže. Na kavi se Zadrani sprdaju s Kalmetom. Spličani više mrze Istrijane od purgera. Udruga slijepih iz Rijeke želi osnovati striptiz bar. Zagorski pop pijan vodio misu. Slati i političke vijesti, ali obrađene na zanimljiv način. Primjeri, Pero Perić iz Zadarskog zaleđa želi proizvoditi afrodizija kod magarećeg mlijeka, ali mu država ne želi dati poticaj. U nogometnoj utakmici između zagrebačkih svećenika i poglavarstva grada Zagreba, momčad Milana Bandića nemilice popušila. Pogledajte naslovnice prvih 60 brojeva 24 sata. Kada ih pogledate, uočit ćete, morate, da u novinama 24 sata prolaze teme pod naslovima kao što su orgije Dinamovih nogometaša, pomirba Giričekovih, naša Dora velika prevara, Hitler lice koje Hrvati vole gledati, monstrum i dalje slobodno šeću Siskom, medicinska sestra bacila nepokretno dijete u vrelu vodu. Primjeri za teme koje smo propustili ovoga tjedna. U Dubrovniku je jučer, 4. svibnja, bio planiran prvi let Dubrovnik Airlinesa. Let je odgođen zbog pogreške na avionu. Odmah se radi tema o fijasku nove zrakoplovne kompanije. Ali se i osvrće na zastarjeli vozni park Croatia Airlinesa. Zaključak, hrvatski avioni nesigurni su za putnike. Okvirni naslov na prvoj temi bio bi Lete ptice, padaju hrvatski avioni. Osim nekog obskurnog DJ-a, morate posnimiti zgodne djevojke u mini suknjama i dubokim dekoltejima, te zgodne preplanule muškarce s velikim bicepsima i dlakama. Zna se da fotografija umjetnika nije atraktivna koliko je cica, guza ili tvrdi biceps. Poznate osobe posebna su priča. Njih i njihove aktivnosti pratite bez prestanka. Gdje su taj i taj ili taj i taj jeli? Što su pili, gdje su kupovali, s kime su pili kavu i s kime su se je... Neka vam odlazak na subotnju špicu postane ritual. Opis posta isti kao i kod noćnih događanja. Dobri automobili, motori, poznate face, zgodne djevojke i frajeri. Te neke zgodne cake, primjerice fotka tipa kojom se na špici golu posrao na Armani košulju. Svake subote slati izvještaj sa subotnje špice u gradu s fotografijama djevojka u izazovnoj odjeći. Subota od 11 do 13 sati rezervirana je isključivo za to. Nećete li poštovati ove odredbe, bit ćete kažnjeni sljedećim novčanim kaznama. Ne pošaljete li 5 vijesti dnevno, bit ćete kažnjeni sa 50 kuna. Ne pošaljete li izvještaj dnevno, bit ćete kažnjeni sa 100 kuna. Ne pošaljete li dvije teme tjedno koje će konkurirati za naslovnicu, bit ćete kažnjeni sa 750 kuna. Ne pošaljete li recenziju restorana tjedno, bit ćete kažnjeni sa 250 kuna. Ne pošaljete li reportažu, bit ćete kažnjeni sa 300 kuna. Ne pošaljete li barem dva izvještaja s noćnih događanja, bit ćete kažnjeni
kažnjeni sa 300 kuna. Ne pošaljete li izvještaj sa špice svaku subotu do 15 sati, bit ćete kažnjeni sa 400 kuna. Kazne su dnevne, odnosno tjedne, što znači da ako u mjesec dana ne pošaljete ni jednu temu za naslovnicu, s plaće ili tih honorara, bit će vam skinuto 3000 kuna. Moram vas obavijestiti da svi užasno loše pišete. Poradite na tekstovima. Samo pročitajte vašu verziju teksta i verziju kakva je objavljena u novinama i shvatit ćete u čemu griješite. Ne čekajte temu, nego je sami režirajte. Matija Babić, glavni urednik. E sad sam se ja, admirale Domazet, sjetio one stare latinske poslovice Aquila non capit muscas, u prijevodu orao nikad ne lovi muhe. Orao ne lovi muhe, da. Da. Vi ste pričali u jednoj drugoj emisiji na Hrvatskoj televiziji, ili kako ja zovem Radmanovizija, o vučem čoporu. Ja bi ovdje ipak rekao da je primjerenije pričati o roju muha. Ne, ovo je što kažete na ovako novinarstvo? Ne, to nije novinarstvo. To spada u onome području, zato se ja zovem Vuči i Čopor. To je takozvani iz područja, ovo je najniža razina informacijskog rata. Da ti naprosto ljude u informacijskom ratu ima jedna metoda, ne skidaju se glave. To je jedan oblik revolucije, prevratništva, recimo kao što u Francuskoj giljotinu antipartijski. Ne, ovdje se glave čine suvišnim. Učinite čovjeka suvišnji, ovako 2-3 puta objavite, on je gotov. Ne ubijate samo njega, ne činite glavu suvišnji samo njega, nego njegov obitelj, njegovim prijateljima, svim ostalim poznanicima. Nažalost, to je prevladavajuće u medijima, počevši od elektronskih medija, od Hrvatske televizije, pa do ovakvih, i ne želim izgovarati. I recimo, već kad ste to spomenuli... Ali ko se od novinara tome ne... Gledajte, već kad smo spomenuli, general Stipović bi jedan od glavnih likova u filmova, dva filma o generalima, Gotovinu i Markač, koji je trebao biti prikazan na televiziji, jer su mislili da će biti osuđujuća presuda. Kada se dogodilo da nije, onda je onaj Hrvoje Zovko ponovo to osmijavao, nasmijavao i tako dalje. Dakle, nemojmo se mi na ovu razinu spuštati. Ali, dakle, ali vidjeli smo jednu majicu. Tip ima SFRJ i onaj grb države protiv koje su se borili Đuro Glogoški i drugi dečki. Ne, već kad ste to znači, spomenuli, on ne skriva već kad da radi za drugu stranu. Sad smo mi u vremenima ovoga svibnja, svih ovih mogućih zvijezda, petokraka crvenih, to je bitno crveno naglasiti. Ja sam u knjizi napisao da je Tito mason i obilježio cijelu Jugoslaviju sa masonskim simbolima. To je zvijezda petokraka, ako ovi ne znaju, crvena. I drugo je, to je štafeta. Između ostalo ima i drugih simbola. I sad imate fašisti, antifašisti i tako dalje. Danas jedini pravi, ako ćemo u tim kategorijama, ne postoji više ni fašizam, pa ne mogu biti ni antifašisti. Ali jedini, ako ćemo u tim kategorijama govoriti, su danas u Europi, s tim posljedicom u svijetu, su hrvatski branitelji. Oni su se jedini borili protiv dvije totalitarne ideologije, čiji su simbol jedna zvijezda petokraka, JNA, i zato je važno ova Suda pravde u Hagu, JNA. I druga, to je kokarda. I sad što će se dogoditi? Sad zamislite ovu mogućnost, jer je to logika je neumoljiva. Sada kada le rehabilitiraju da je Draža Mihajlović nije više fašist, nego je on antifašist, onda će ispasti da su oni u Vukovaru, budući da su oni antifašisti, ubijali fašiste, koga su ubijali. Zato je to cijela i medijski rat oko Vukovara, u kojem je sudjelovala dobrano Hrvatska televizija, stvarali o tome kako tamo treba. A to je bio plan, kad nisu uspjeli ubiti Tuđmana. A to piše u knjizi na tajnome sastanku Krnjega predsjedništva i vojnog vrha JNA, kada su oni ostali neispijen šampanjac na stolu jer su mislili da su ubili predsjednika i onda obezglavljeni gotovo, onda donose odluku da moraju dobiti jednu veliku bitku. Ta bitka se određuje u Vukovar, ali na takav način da će oni u bitki na Vukovar prikazati da se oni bore protiv Tuđmanovih ustaša. I to je ta cijela priča, imate je dan do danas. I zato knjiga otkriva nevidljivu stranu rata. Da, nemamo više vremena, nažalost. Dajte nam recite na kraju gdje će sve biti vaše promocije. Ova u Zagrebu je bila silno dobro posjećena. Gdje planirate sljedeće promocije? Ovako, tek do kraja, ja mislim, nadam se ovoga tjedna, bit će u knjižarama knjiga, a sada imam već u četvrtak u Sopotu, u župi, u Sopotu, župni dvor,
Zatim, to mi je vrlo važno, pa će izuzetno, jer mi na Rabu cijela obitelj imamo. Tamo je 5. lipnja u Rabu, u kinodvorani u 20 sati, potom je u mom rodnom Sinju, vjerojatno će još biti u Trogiru, 18. i u Ludbregu mislim da je 24. ali je toliko da ne mogu obveza, da ne mogu sve stići, pa evo kogod vidim može se biti promocija knjige. Bolje da gledate, dragi gledatelji, admirala Davora Domazeta Lošu u Ludbregu, nego da slušate Miroslava Ilića, jer sam čuo da Radmanovizija za potrebe emisije Lijepom našom u Ludbregu u Podravini angažirala poznatog hrvatskog pjevača Miroslava Ilića. Admirale Domazet, puno vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, evo još na kraju ću najaviti. Sutra, u utorak 26. svibnja u 19 sati, Hrvatski klub organizira tribinu Istina o Jasenovcu, na kojoj će gostovati novinar Igor Vukić i profesor Stipo Pilić. Medijator tribine je profesor Antun Abramović. Tribina će se održati na tribini grada Zagreba na Zagrebačkom Kaptolu. U isto vrijeme, isto u 19 sati u Europskom domu, u Jurišićevoj 1, Hrvatsko nacionalno etičko sudište objavljuje optužnicu protiv Josipa Broza Tita zbog genocida nad Hrvatima. Moderator je, dakle, nastupa Zdravko Tomac, profesor Zvonimir Šeparović, Josip Jurčević, tako da, evo, u svakom slučaju zanimljivo će biti i sutra tamo, i profesor Nikola Debelić, evo, nisam uspio sve navesti. U svakom slučaju slijede i zanimljive bujice. U nekoj od sljedećih emisija imat ćemo i goste iz općine Hrvace kod Sinja. To će biti jedna jako zanimljiva emisija. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.